Po meni je drago da kao novi predsjednik HDZ-a imam tu veliku čast i odgovornost biti na čelu najveće i najvažnije hrvatske stranke u proteklih 26 godina, stranke koja je državotvorna, stranke koju je utemeljio prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman, koja je sudjelovala u ostvarenju onih ključnih nacionalnih zadaća i hrvatske neovisnosti i obrane od velikosrpske Miloševićeve agresije, međunarodnog priznanja, puta Hrvatske prema Sjevernoatlantskom savezu, prema Europskoj uniji, izgradnje institucija i naravno boljitku gospodarskom i socijalnom hrvatskih građana. I upravo u tom kontekstu kao novi čelnik HDZ-a zajedno sa čitavom strankom, sa mojim kolegama, pripremili smo jedan kvalitetan program za ove izbore koji je fokusiran na gospodarski rast, koji je fokusiran na nova radna mjesta, koji je fokusiran na socijalnu pravednost, na demografsku obnovu. Imamo dokument koji ćete vidjeti idućega tjedna kada budemo imali prvu prezentaciju. On je usvojen jučer na središnjem odboru. I cilj HDZ-a je naravno staviti u fokus ono što hrvatske građane u ovom trenutku najviše zanima. A to je gospodarstvo, to je potaknuti naše poduzetnike, to je osigurati kvalitetniju budućnost mladima, osigurati dostojanstven život onima koji rade svakoga dana naporno, ljudima treće dobi, pokazati sve ono za što smo senzibilizirani kao stranka koja je dio obitelji Europske pučke stranke i u koju sam evo i sam investirao posljednje 3 godine u Europskom parlamentu i jako dobro znam gdje i identitetski i vrijednosno pripadamo. Zato ćemo fokus staviti i na pitanje cjelovite, uravnotežene porezne reforme koja će dati građanima više sredstava da ih troše, a naravno rasteretiti poduzetnike. Također želimo da se nastavi obrazovna reforma koja uopće nije zaustavljena, naprotiv, javna rasprava traje, a budućnost Hrvatske ovisi o obrazovanju i povezivanju radnih mjesta.